možda ste zamijetili, a ja sam to cijelo vrijeme tražio, da bi mi definirali nedostojnost, morali smo je negdje prepoznati. Jeli? A ako smo kod pomilovanja, ako teme je pomilovanja, onda smo uvidjeli da nam je predsjednik aktuelni za primjer. Da je napravio jedno od manjih pomilovanja u karijeri, u povijesti Federacije Bosne i Hercegovine. Znači, u pomilovanjima nije napravio nikakav ekses po broju pomilovanja. Ako gledamo iz aspekta načina pomilovanja, zakonitosti načina pomilovanja, jasno je o tome donio sud, Ustavni sud, mišljenje. Znači, to je isključivo diskreciono pravo predsjednika federacije i apsolutno je na njemu da vrši pomilovanje. Ako gledamo iz aspekta zakonitosti, nije bilo kršenja zakona ni Ustava. Ako gledamo iz aspekta broja pomilovanja, za primjer služi i drugim predsjednicima.